Organizacije za djecu s poteškoćama u razvoju trebaju sistemska rješenja da bi mogla funkcionisati. Posebno je važno obezbijediti trajne izvore finansiranja, ističu iz ovih udruženja obradovani najavama da bi u januaru naredne godine mogli imati konkretne smjernice. Iz Fonda solidarnosti za dijagnostiku i liječenje oboljenja stanja i povreda djece u inostranstvu kažu da je ovaj fond u posljednje tri godine odobrio liječenje 303 djece širom svijeta, od Amerike preko Njemačke, Italije, Francuske, Hrvatske, Srbije i drugih zemalja. Pandemija koronavirusa zadala im je nove brige. U toku pandemije pokušali smo da pomognemo i u segmentu u kojem smo se zadesili, jer jedan broj porodica je bio na liječenju negdje u aprilu mjesecu i bilo je vrlo komplikovano vratiti ih kući. Sad trenutno se suočavamo sa drugim problemima, to je odobravanjem, odnosno odlaskom u inostranstvo, jer neke zemlje zatvaraju granice, pa se onda snalazimo, tražimo neke druge mogućnosti, ali u svakom slučaju do sada mislim da smo uspjeli da odgovorimo na sve zahtjeve koji su bili usklađeni sa onim što je propisano zakonima. Iz Saveza za rijetke bolesti, koji okuplja 250 članova sa oko 120 dijagnoza, kažu da im je najveći problem finansiranje skupih lijekova. Sada su se pojavili neki novi, da kažem, specifični problemi, tiču se finansiranja skupih lijekova za rijetke bolesti, pa smo eto danas predstavnike upoznali, znači osim predsjednika Dodika i ministra zdravlja i socijalne zaštite i direktora Fonda zdravstvenog osiguranja sa našim specifičnostima i potrebama. U januaru smo definisali novi sastanak, kad se eto nadamo i nekim dotad definisati neke smjernice i već plan akcije za dalji period. A samo sistemskim rješenjima moguće poboljšati rad ovih organizacija, slaže se predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik, koji je rekao da je jedna od ideja i da se obezbijedi lokacija u Banja Luci na kojoj bi se napravili svi objekti potrebni za rad udruženja za djecu sa poteškoćama u razvoju. I mi ćemo u kontinuitetu od danas, odnosno od sljedećeg mjeseca pa do marta, dati oko 300.000 maraka da se obezbijede sve funkcije i da ne bude zastoja. Dotle ćemo već, kao što sam rekao, imati razgovor s sistemskim rješenjima, tu ćemo rješavati pitanje trajnih izvora finansiranja za djelatnost različitih udruženja. Dodik je istakao da je u razgovoru sa predstavnicima ovih udruženja vidio posvećenost i istrajnost koja zaslužuju podršku društva, a populacija djece i lica sa poteškoćama u razvoju je najranjivija kategorija stanovništva i dodatne poteškoće i ograničenja uzrokovana pandemijom virusa znatno utiču na njihovo zdravlje i liječenje, socijalnu uključenost i ekonomsku sigurnost. Također, udruženja koja brinu o njima su suočena sa teškoćama u smislu samoodrživosti i stabilnosti u radu. Današnjem sastanku, osim Dodika i predstavnika više udruženja, prisustovali su i ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić i direktor Fonda zdravstvenog osiguranja Dejan Kusturić.